Pozdrav svima, dobrodošli na ovu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo limes ovog niza koji je dat ovim opštim članom. S obzirom da ovdje imamo malo komplikovani ovaj opšti član gore u projocu, potrebno je da izvršimo otprilike procenu kako se ponaša ovaj naš opšti član, od čega je veći, od čega je manji. Jedno od glavnih pitanja koje se ovdje javlja kada nama n bude težilo ka beskonačnosti, kada bude ogroman, ogroman broj, da li će uopšte ovaj zbir manjih tih članova imati bilo kakav uticaj na ovaj niz, odnosno na njegovu graničnu vrednost kada budemo tražili. Da li će imati uticaj ili ne? To možemo da vidimo tako što ćemo da napravimo neku procenu. Recimo, ja mogu da kažem da je jedinica jednaka, n na n kroz n na n. E sad to n na n kroz n na n će sigurno biti manje ili jednako kada tom n na n u brojucu dodamo sve ovo gore. Da dodamo 1 na prvi, 2 na drugi, 3 na treći dalje, Dakle, kad nadodamo nove neke sabirke u brojucu, on će biti veći ili eventualno jednak ovom n n kroz n a, n a šta je to dalje? Pa to je ništa drugo do ovaj naš opšti član niza a n. A sa druge strane on će biti manji ili jednak kada ja svim ovim brojevima jedinicu, dvojku, trojku i tako dalje posmatam kao da imaju dolu u osnovi n. Znači to je manje od n na prvi plus n na kvadrat plus n na treći plus i tako dalje n na n, pa sve to kroz n na n. Čemu je sada dalje ovo jednako? Ajde dole imamo n na n, imamo rešenu situaciju. A gore ovo u projocu možemo da posmatramo kao neki geometrijski niz. Mi znamo da ako imamo neki geometrijski niz, da njegov opšti član bn dobijamo tako što množimo prvi član puta količnik na n minus prvi stepen. Šta je nama, dakle u ovom geometrijskom nizu, kad posmatram ove članove kao da su članovi geometrijskog niza, šta je prvi član? Pa prvi član je n na prvi, odnosno ovo n. Znači ja mogu da kažem da je prvi taj član n. Šta će nama biti količnik? Za koliko se povećava svaki taj sljedeći član iza, Znači imali smo n na prvi, pa n na kvadrat, pa n na treći. Dakle, svaki novi član se povećava za n kad ovaj prvi član množimo sa n pa zatim množimo n na kvadrat sa n treći dobijamo ove ostale članove niza. Kako mi možemo da sumiramo te članove pošto su ovo sve članovi tog geometrijskog niza? Mi možemo da koristimo formulu kad je q veći od 1, u ovom slučaju će q biti veće od 1 jer ovo e, q je jednako n a n teži da bude neki ogroman broj da teži ka plus beskonačnosti. Onda mi to možemo da sumiramo koristeći formulu da je Sn jednako B1 puta Q na N minus 1 kroz Q minus 1. I sad ćemo to da sumiramo. Umjesto B1 pišemo N, znači to će biti N puta. Umjesto Q ćemo pisati N, znači to će biti N na N minus 1 pa dole imamo kroz Q minus 1, Q nam je n, znači bit će kroz n minus 1. Ovdje ovo n na n mogu da napišem kao n na n kroz 1 i da dobijem dvojni razlomak, množit ću spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji sa unutrašnjim, imat ćemo gore n puta n na n minus 1, a dole ćemo imati n minus 1 puta n na n. Sad želim ovo da podelim na dva razlomka čisto da bi bilo lepše, ovi što su n na n, da budu u jednom delu razlomka, recimo ovo da odvojim u jedan razlomak, znači to će biti n na n minus 1 kroz n na n, a ovo ostalo da imamo samo n, n na prvi stepen, to ću da odvojim kao ovaj drugi razlomak i kao da množim ta dva razlomka, dobilo bi se ovo. E sad, šta možemo da kažemo za neki broj n na n minus 1 kroz n na n? on će sigurno biti manji od jedinice. Znači ovo ovdje će sigurno biti manji od jedinice. Bilo koji broj kad smislite, recimo neka bude broj 100. Pa od broja 100 kad oduzmem 1 pa kroz 100, taj broj je sigurno manji od jedinice, dobijemo 99 kroz 100, to je manji od 1, znači ovo će biti manji od jedinice. Sad kad imamo neki broj koji je manji od jedinice, pa množimo n kroz n minus 1 sa brojem koji je manji od jedinice, mi ćemo svakako dobiti broj koji je manji od n kroz n minus 1. A kako se ponaša ovo n kroz n minus 1? Hajmo da nađemo njegovu graničnu vrednost, znači limes kada n teže plus beskonačnosti od n kroz n minus 1 čemu je jednak. Pa dobit ćemo rješenje ovog limesa tako što delimo i provilac i menilac sa n na najvećim stepen. n na najveći stepen je n prvi, dakle sve ćemo deliti sa n i šta dobijamo? Dobijamo da je to jednako, ovdje možemo skratimo n i n, ostaće dakle limes kada n teži plus beskonačnosti gore će ostati 1 kroz 1, to je jedinica, ovdje isto imamo n kroz n, skratimo n i n, ostaće 1 kroz 1, odnosno 1 i minus 1 kroz n. Ovo 1 kroz n će težiti nuli kada n teži beskonačnosti i ostaje nam da je to jednako razlomku 1 kroz 1, odnosno 1. Dakle, ovo ovde će težiti jedinici, n kroz n minus 1. I šta smo dobili? Dobili smo na početku da smo imali neku jedinicu, od te jedinice je bio veći ovaj naš opšti član niza, a od tog opšteg člana niza je veća jedinica. Dakle, dobili smo bukvalno da je a na n veće ili jednako 1, a da je manje ili jednako 1. Dakle, na osnovu leme o Dakle, na osnovu leme od dva policajca ćemo dobiti da limes tog našeg niza kada n teži plus beskonačnosti će biti jednak 1. Odnosno, taj niz će težiti ka jedinici. Nadamo se da ovaj zadatak nije bio težak, to je to što se tiče ovog zadatka. Vidimo se uskoro u nekoj novoj lekciji. Pozdravi sve najbolje.